ja to ne smijem sad ni reći. Tu riječ ne smijem reći. Pa evo, pozivam danas sve građane da izađu na ove izbore. Vremenska prognoza izgleda okej, nije teško, ništa ne boli, treba malo vremena. A odluke koje se donose u Europskom parlamentu imaju posljedice na kvalitetu života svih građana. Tako da, evo, pozivam ih da izađu što većem broju i nadam se većoj izlaznosti nego što je bila prije 5 godina. Kako su vaše očekivanja od ovogodišnjih europskih izbora? Pa, ne smijem ništa komentirati vezano za rezultate pojedinih opcija, ali ono što kažem, nadam se da će biti što veća izlaznost, jer to treba stalno podsjećati da jako puno odluka koje se donose u Europskom parlamentu imaju direktne posljedice na kvalitetu života građana u Hrvatskoj i u cijelom Europskoj uniji. Evo, to je sve što smijem reći danas.